Ovih dana, nažalost, svjedočimo sumraku demokracije u Hrvatskoj. Svjedočimo nastavku nasilnog HDZ-ovog napada na sve državne institucije, sada je samo na red došao DORH. Dakle, mi imamo situaciju da za jednu poziciju na kojoj se mora birati osoba neupitne moralne jasnoće, dakle, imamo osobu koja je kompromitirana na sve moguće načine valja na koje je to moguće biti. Jednostavno, to se nije smjelo dogoditi da danas parlamentarna većina izglasa takvu osobu na tako bitnu poziciju. Ali to je HDZ-ov obrazac. Vidjeli smo jučer odluku Ustavnog suda koja također je išla u smjeru kuda Plenković okom, tuda Ustavni sud skokom. Tako možemo računati sada da će i Turudić na čelu DORH-a, kuda Plenković okom, tuda Turudić skokom. Jednostavno to u demokratski uređenoj državi tako ne smije biti i svi mi iz oporbe ćemo se potruditi da napravimo ono što stvarno treba napraviti, a to je da na izborima smijenimo HDZ i onda da počistimo sve to što treba počistiti, jer HDZ je rak rana ovog društva, oni su ušli u svaku poru društva, od lokalnog nogometnog kluba i vatrogasnog društva do, evo, čelnika DORH-a i svih drugih nacionalnih institucija na koje su stavili šapu. Tome ćemo stati na kraj, HDZ će biti poražen na izborima.